Uz pomoć lijeka Suboxone, koji pomaže u odvikavanju od uzimanja heroina ili morfija, više od 400 osoba izašlo iz pakla narkomanije i nastavilo sa svojim životom. Prvi rezultati kod pacijenata primijete se već za desetak dana, a tuzlanski model liječenja primjenjuje se u nekoliko klinika u našoj zemlji. Zahvaljujući tuzlanskim liječnicima, ovisnici o heroinu više ne moraju svaki dan dolaziti na kliniku po terapiju substancom kojom se skidaju sa droge, ali i koja uzrokuje vezanost i ovisnost o njoj samoj. Ideju o liječenju Suboxonom tuzlanski liječnici dobili su zahvaljujući saradnji sa klinikom u Švedskoj i čiji model liječenja ovisnika o heroinu primjenjuju i kod nas. Ono što se u našoj zemlji ne može realizovati je eliminacija svih negativnih faktora koji dovode do ovisnosti, jer u Švedskoj ovisnicima pronalaze posao i stan, a lijek je besplatan. Ovdje je to nemoguće, kazao je Mevludin Hasanović, specijalista neuropsihijatar i šef odjeljenja za socijalnu psihijatriju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Mi krenuli s ljudima koji su htjeli da se liječe i koji su bili voljni da plaćaju taj lijek. I onda smo došli do doze od 8 mg, što je bila doza da su svi ti ljudi bili uglavnom zadovoljni s tom količinom lijeka i predložili smo našem zavodu za osiguranje, zdravstveno osiguranje Tuzlanskog kantona da oni naprave doktrinu gdje će se do 8 mg lijeka plaćati, a ostalo znači ako ljudi imaju potrebu, oni to doplaćuju. Uspješnost same terapije leži isključivo na ovisnicima, jer su neki uspjeli se skinuti sa heroina nakon 3 godine, a neki to nisu ni nakon 10 i još su u terapiji Suboxonom. Jedan od kriterija je da se slijedi zdravi način života i shvate ozbiljnost problema koji imaju, ističe dr. Husanović. Naročito je bitna podrška porodice. I mi ne dozvoljavamo da se ljudi na bilo koji način igraju sa ovim liječenjem iz razloga što je to jedan ozbiljan proces. U ovo liječenje mogu ući ljudi koji ispunjavaju određene kriterije da bude najmanje 2 godine znači na heroinu. Kriterije znači da je ranije se pokušao liječiti. Kriterije ako imaju hepatitis C, ako su HIV pozitivni. Kriterije da su stariji od 20 godina. Kriterij je da ti ljudi na određen način pokažu motivaciju i da ništa drugo ne uzimaju od supstanci, jer na primjer ako sa Suboxonom uzimaju benzodiazepine, to su apaurini, leksaurini, misari i tako dalje, onda mogu umrijeti. Dr. Husanović je podsjetio još jednom da je veza sa heroinom na početku uglavnom ljubavna, da je ovisnicima tada dobro i traje zaljubljenost. Međutim, ne prođe puno vremena kada shvate da je ta opijenost fatalna i tada počinje njihov ulazak u pakao iz koga je teško izaći. Koliko je ovisnika u našem kantonu, nemoguće je reći, kazao je Husanović, jer na jednog koji se liječi dolazi 10 koji se ne liječe i ne želi priznati da su ovisnici. Ali podaci koje imaju govore da dolaze iz različitih socijalnih kategorija i da su imali probleme u odrastanju jer njihovi roditelji nisu imali skladan brak. Ipak ohrabruje ako spoznaju da je život lijep ukoliko se vodi na zdrav način, mogu izaći iz ovisnosti sa kojom su se i godinama borili, poručio je Husanović.